svaku primjedbu mora vrlo dobro argumentirati. Argumentacija primjedbe mora biti na osnovu znanja ili argumenata koji slijede iz života. I još jedan dogovor, da nema nijedne primjedbe koja se ne može pretvoriti u prijedlog boljeg rješenja. Dakle, tražite ne samo primjedbu, nego tražite istovremeno da argumente za tu primjedbu i da da prijedlog rješenja i argumente za rješenje. Takovim dogovorom se izbjegava kritizerstvo. Ovim radom, to je rad prije drugog koraka. Svaki radi sam. To bismo rekli da je onaj individualni rad u timu, jel? Pri ovome se događa jedan fenomen. To malo sad da probamo objasniti iz života. Kad imate klasični sastanak i sad dolazite sa nekom temom gdje trebamo donijeti odluku. Nekakav prijedlog, nekakav pisani materijal. I obično izložite taj materijal i tražite odluku tog časa. Međutim, činjenica je da kad ljudi prvi put slušaju takav materijal, ga uopće još nisu ugradili u svoj podsvijest. Ako ga nisu ugradili, oni nisu mogli izgraditi niti svoj stav prema njemu. Dakle, mora proći vrijeme između prvog koraka i drugog koraka. I sad kažemo koliko vrijeme? Pa negdje u području ljudskog sjećanja. Dakle, ne pisanog, nego svježeg sjećanja. Ili što bismo mi rekli, najmanje jedna prospavana noć, a gornja granica bi bila negdje oko 15 dana. Jel? Razumijete? Dakle, između prvog i drugog koraka je po prilici taj razmak. I u to vrijeme svaki pojedinačno obavlja ovu akciju i dolazimo na drugi korak. Još jedna napomena za prvi korak. Na početku njegovog izvođenja je dosta značajno da se dogovorite da se tada ne napada rješenje. Svaki svoju reakciju nek zapiše na papir i nek u biti pripremi drugog koraka reagira. Sad postoje ono što je on eventualno zapazio na primanju materijala. Često puta kad je čitao i primio informaciju potpuno odustaje od primjedbe jer vidi da mu nije argumentirana, jer argumenti postoje u rješenju. Naučio je nešto. I to ne namjerno. I sad dolazite na drugi korak. Dakle, u razmaku negdje između 2 i 8 dana se radi prvi i drugi korak za istu grupu ljudi. Drugi korak ima ovakvu tehnologiju izvođenja. Svaki sudionik koji nije sudjelovao u projektiranju iznosi svoje mišljenje, primjedbu s argumentom, prijedlog s argumentom. Pred grupu. Pri ovome uloga projektanata je takova da oni ne odgovaraju na primjedbu i primjeni prijedlog, nego je jednostavno zabilježen. Notiraju. Međutim, rasprava među ostalima, sad jasno ide borba argumenata među njima. I vi prepuštate tu borbu argumenata između te grupe ljudi. I sada se događa kao fenomen na toj drugom koraku da se neke od primjedaba i prijedloga argumentima obora i čovjek odustaje od nje. No mi, bez obzira on odustao ili nije, vi morate tu primjedbu zabilježiti. I morate reagirati na nju. Dakle, neke će nestati. Međutim, izgradit će se neke nove, kao sinteza gledanja, na isti problem. Imate grupu, jasno da se javlja više znanja i po prilici to je sličnije timskom radu i u biti nastaje sinergija u načinu gledanja na problem koji se razmatra, odnosno rješenje koje se razmatra. Bitno je ovdje u drugom koraku primiti što je moguće više reakcija ljudi
i što je moguće bolje raspraviti te reakcije među njima, a da se ne pojavi konfrontacija između tvoraca rješenja i grupe koja bi ga trebala prihvatiti. Dakle, da se ne razvije konfrontacija. Jer ta konfrontacija u tom času bi bila više emotivna nego argumentirana. Jer oni koji su radili projekt imaju svoje argumente, a ne znaju uopće argumente ljudi koji su sada prijedloga i primjedbe iznosili. Pa evo, time bi da završila... Da. Sad ovako, hvala ti lijepa. Dakle, sad drugi korak, njegovo izvođenje po načinu rada opet ide na isti način, jer to je obično grupa od 30 ljudi, ista je, rekli smo kao prvi puta. Kod tog drugog koraka je značaj razmjena mišljenja u pauzama daleko veći. Jer masa primjedaba i prijedloga i argumenata koji pojedinci imaju za svoje primjedbe padaju u međusobnoj interakciji grupa, a ne u interakciji i sukobu projektanata ili oni koji su radili na rješenju i grupe koja bi trebala primiti rješenje. Dakle, to je činjenica jedna koja razvija opet učenje. Jer se učenjem prenose iskustva, znanja iz jednog čovjeka na drugu, iz jedne podgrupe na drugu i konačno u cijeloj toj grupi se to zaokružuje. Dakle, taj rad u grupi i van grupe u istom prostoru za kratko vrijeme dovodi u biti do nenamjernog porasta znanja i da ljudi uopće nisu svjesni da uče. Jel? A to je u biti osnovna stvar da se stvarno uči. I sada se priprema treći korak. Razmak između drugog i trećeg koraka može biti i dulji od 15 dana. Radi toga što su sada sve stvari ipak zabilježene. Da li su zabilježene na traku, da li su zabilježene na papir, nije uopće bitno, to je stvar sa tehnike prikupljanja podataka. I sada je osnovna stvar u tome da treći korak priprema tim ili timovi koji su radili na rješenju. Dakle, razmak između drugog i trećeg koraka priprema tim koji je radio na rješenju. Ili timovi, ako ih je bilo više. Ili kako mi to zovemo projektanti, tako će svejedno. Na koji način to pripremaju? Prva stvar što se čini u toj pripremi, da selektirate primljene prijedloge i primjedbe na dvije grupe. Može i više, ali je lakše raditi ako su samo dvije. U prvu grupu stavljate sve one primjedbe i prijedloge koji ne snizuju kvalitetu rješenja. Dakle, ili je povećavaju ili na nju ne djeluju. Dakle, ne povećavaju je, ali niti je ne smanjuju. Dakle, to je prva grupa. I u drugu grupu stavljate one primjedbe i prijedloge koji po mišljenju vašem snizuju kvalitetu rješenja, smanjuju, kako bi rekli, stupanj optimalizacije. I sada se radi sljedeći korak, da sve one primjedbe i prijedloge koje poboljšavaju rješenje ugrađujete u rješenje. Dakle, dorađujete projekt. Dorađujete rješenje. A za one drugu grupu koja po vašem mišljenju snizuje kvalitetu rješenja, morate naći dovoljno jake argumente da to odbijete. Argumentirano. A ti argumenti su opet znanje. Dakle, u biti traženjem argumenata za nešto da odbijete neki prijedlog leži opet nekakav novi korak u učenju. Ovdje ima još jedan trik koji se često puta radi iz čisto, kako Ante kaže, iz četvrte potrebe, ljudske, iz prestiđa, da kad uvodite prvu grupu primjedaba u projekt, da navodite čak i imena ljudi koji su doveli svojim primjedbama porastu kvalitete. Ne bili ste time na neki način dali do znanja da su i oni na neki način sudjelovali u tom projektu. A kad odbijate neke primjedbe i prijedloge, da ih probate sintetizirati,
da se izgube ličnosti, pojedinci, da ne bi se osjećali ugroženima time što ste neki od njihovih prijedloga odbili. A može se dogoditi to da često puta između drugog i trećeg koraka u razmišljanju, kako bi mi rekli, u borbi sa podsviješću svojom vlastitom, oni od svojih prijedloga i odustanu. Ali se ni u kom slučaju ne smije zanemariti to da pokažete javnosti da neke prijedloge i primjedbe se ne može ugraditi u isti projekt i da navedete argumente zašto. Evo, ta priprema, jasno vam je da ako se radi o tome da morate ovo znanje prinijeti na veći broj grupa ljudi, da bi priprema za treći korak, izvođenje trećeg koraka moralo biti izvedeno onda kad su rasprave prva dva koraka obavljene u svim grupama. Radi toga da govorite o sintezi, o cjelini, a ne parcijalno o rezultatima jedne grupe. Može. Ne znam koliko je ilustrativan, ali namjerno sam se sjetio jednog detalja iz rada u našoj zajednici. Radio se o dva intelektualca, jedan je ekonomista, jedan je inženjer, kulture i muze. S obzirom da ovdje radimo i na povezivanju kulture i nauke, a kultura ima široki dijapazon, mi smo u mjesnoj zajednici tada htjeli da provedemo kulturu stanovanja. I pošto je jako bilo puno problema sa smećem i bacanjem tog smeća iz kuća, na primjer sa 5 sata, dosta građana koji su u akciju uključili, iznosili su imena i prezimena ljudi. Iznosili su imena i prezimena ljudi, a akcija je sve više je poprimala sredinu. I ja sam se sjetio jedne ideje da napravimo gledalo danas i praktično entuzijasti koji su htjeli da se to akciju uključe snimanjem fotografskim aparatom u daljine, snimili su, jer smo mi znali otprilike 2-3 osobe, i u tom ogledalu danas i sutra stavili su kako ne treba raditi i kako treba raditi. To je bio jedan podložnjak, sa desne strane je bilo kako treba raditi, a sa lijeve kako ne treba raditi. I to su bile slike ta dva ekonomista i inženjera. Za 2 mjeseca rezultat tih naših aktivnosti je da su te 2 osobe istrele iz naselja, a i nakon 2 mjeseca više nije bilo smeća. Kad se akcija pokrenula da su recimo svi građani veoma odgovorno pratili stvarno i tijekom nedelje i davali inicijativu na zborovima da se praktično treba ići na uređenje Ne zaboravite da sam i ja dijete ove zemlje i naš konjički kadet Mihajlo Mića Latar sa iskustvom i znanjem iz knjiga koje ste i vi morali da pročitate. Pa kada se naša krv, vaše škole i turski zakon ujedine u jednom čovjeku, onda dobijete nešto čudno. Dobijete mene. Vaša je nesreća što me svi ovdje tumačite pogrešno. Ne onako kako jeste, već kako to vama odgovara, a kako je u stvari, mene ne pitate. Ali ostavimo prije. Kada sam bio 30 godina, da prvi put svjestan u kom gradu živim, išao od Šarene Granije do Zabić, Mahale i sanjao nisam da će moj travnik, onaj moj travnik, ikada biti grad u koji ću ja samo urijetko dolaziti, a ne u njemu biti i živjeti. I da ću svih tih narednih godina biti u stalnoj žudnji kad ću se napiti hladne vode baš bunara, kad ću onako stati na sred čaršije i udahnuti
a da me zaboli u prsima kad ću. Jer pravnik je prijatelju stariji od samoga sebe. Travnik je plah, nepotkovan i nepojahan konj. Travnik je sve to zajedno i mnogo više od toga. I kad mi se grlo osuši, napijem se gladne vode od koje bride, zubi i blombe ispadaju. Pa onako s noge na nogu posred rade, idem i mislim, Bože moj, koja li je sve ovdje noga kročila. Malo ih je u burnoj straničkoj istoriji ovako slobodno posred grade tabanalo i ne bez razloga. Jer niko u ovaj grad nije dolazio da gradi, a da nešto nije srušio. Pa kako onda takav može posred grade, a da ga neko ne pogodi, jel iz puške, jel iz kubure, jel čega su se najviše plašili od velika kamena, pa uglavnom Kočegovu grada. Idem tako i nekako me strah od te istorije da i mene, ne daj Bože, nešto iz nje ne pogodi. Zamisli koja bi to muka bila da se negdje objavi kako je vrlo strogo vezirao Alipašu Mehmeda Kukavicu, koji je čak 1752. godine imao vikendicu kod Turbeta, od njega je to da sve počeo u Bosni i Hercegovini, pogodio neko kamenom u glavu, od čega je isti preminuo, koja bi to bruka bila za vezira koji sve podsjeće, jer vezirom ne bi mnogo postati da ne bi takav. Recimo, Dželaliju, poznatog krvnika, da ne daj Bože neko pogodi jajetom, jel paradajsom, koja bi to muka bila za vezira koji sve podsjeće, koji mu nastup savršen. Menjivaše se veziri 200 godina u ovom gradu, ali malo koji smjede posred grade. Možda samo jedan. Mehmed, Muh, sin Zade, koji se valjda Merhametom obezbijedio, pa ga svi voljaše i dušmani i prijatelji. Možda i Jelčin i Bratim Paša, što medrese Han na Travničkoj Baščarši sagradi Tekije i Mekteta. Ali takve za 200 godina prste jedne ruke možeš izbrati. Ponovo idem i opet me strah od te istorije. Idem i mislim, jaliko smjede prezapcija i velike pratnje nisu pravi Travničani. Nikada voljeli oni koji su sami po sve grade išli. Oni su nekako sa strane gledali i mislili. Mnogima smo pogledali i u leđa, i tebi ćemo, ako Bog da. A sredina grada je uvijek bila privilegija pridošlica, došlja i seljačina, koji su valjda time čeli ostale Travničane u Šišu učerat. To za ovih 450 godina nikome uspjelo nije. Nije uspjelo čak i Stažu Paši Čengle, onu koji je održao najluči govor u Travniku. Znajete Bošnjaci da vam dolazim kao Isus i kao Muhammed. Ako budete slušali carske i moje naredbe, kao što je Isus svemu svijetu donio mir, i ja ga donosim k vama. Ali ako ne budete slušali, znajte da je Muhammed na svijet i sablju donio i da je sve svoje protivnike sabljom rušio. Ja k vama dolazim kao Muhammed golom sabljom i znajte da ću sve protivnike rušiti bez ikakvog milosrđa. I njemu Travničani
plakati. Lomit će ljubi zube, carski dostojanstvenici i najsretniji i najspremniji od svih, Omer Paša Latar, koji carsku stolicu odnesu u Sarajevo, misleći da će samo lakše vladat i njemu travnikani zluže pod prozor. Dođeše neka konzulska vremena, oni napisaše veliki pisac, ne bi ja da kvarim, pisaše o tegobama gospođe Galil, a nijednu ne napisao Beši Galipu, o Bosti Hamdi, o Širliki u Šiketu, o Mirsaru Gusaru, o Bošku, o Pati Ciganu. Napisa veliki pisac o Zefonsteu i njegovoj velikoj ljubavi u Gornjem dosu, a ne napisa kako je Pero Klapec svirao serenade zajedno sa Josipom Čegom i kako je Meho Putnik, ludi Meho, Muharem Hari progovorio u 21. godini. Možda će se naći neki novi pisac koji će o njima napisati nešto, jer i oni su pravi. Oni su oni što su bili i umjesto mene ostali da pričaju neku svoju istoriju. Oni su moje djetinjstvo, moja mladost. Po njima samo pamtim pravdu. U ovom gradu gdje je moj otac i moj brat i moja majka, ne mogu ostati, a da ne kažem, možda sam ja, kao i Latar, samo svoju malu stolicu od nje u Sarajevu. I možda sam u Sarajevu našao onaj pravnik koji Latar u Sarajevo odnese. Možda. A u stvari to niko ne zna. Ne zna ni poznati pjesnik Mejli, koga grom ubili u Travniku, pa mu Travnikani napraviše najljepše džube, puno ljepše nego mnogim silnicima od Rimskog do današnjeg doba. Eto, takav je moj san. Hvala Josipu. Ja bi se na njega nadovezao, barem kako sam ja primio njegovu poruku. Ova 3 koraka se zapravo svode na to da u nekom rješenju bi trebali sudjelovati svi ljudi i trebalo bi to rješenje biti za sve ljude, a ne samo za neke odabrane. Da, jasno. I druga pouka, da nije nam jednostavno da sve one protivnike koje imamo u nekom rješenju uzmemo sablju i posjećemo njih glave. Mislim da bi trebali ostati živi. Jako je važno da svako bude subjekt, ali je jako važno da vidimo svrhu tog projekta. Da. Gdje su nam kriteriji da je projekt pravi? Ajmo iz te naše povesti da shvatimo, ako smo prihvatili... Mogu li ja samo još minutu da završim ovaj... Samo da repetiram. Povodom predstave Omer Paša Latar u ovom gradu, pošto od tada mora biti najbolji priznali prosječnost, to je moja pozicija. Mi smo stvarno bili izuzetno dobri, ali ovi naši su, koje smo poveli iz Sarajeva, obično navijali za one druge, jel? Pa su šutali, došli su stranci da gledaju našu predstavu, pa su onda ovi voditelji okruglog stola prepustili da stranci govore našoj predstavi, jer su vrlo imponovali, jel, voditelji, zato što nisu razumijeli ništa. A onda se javila jedna gospođa kritičar iz Turske koja je rekla da ta predstava jeste, govori o nekom vremenu koje je očito na tu Jugoslavije, ali da je jedna scena ovoga crkušnog plesa pomalo djeluje turistički, pomalo izgleda kao Istanbul the Night.
Jedan glumac, Peđa Đedović, koji inače je vrlo iskren i lukav, rekao je, mi smo vas duži i shvatili da otruće. A što je Pušta Mirković odgovorio, nešto vam taj turizam dugo traja, što je rekao, pa dobro, 500 godina, jel? Mislim da tu leži bez vrline onoga o čemu sam govorio. Ali eto životi, ne znam, samo 3 koraka da se traju negdje 250 godina. Duhovna kriza u Engleskoj je trajala 300 godina. Znamo šanse za bez. A ja bih volio da ono što meni pričaju, što si mi oduševio, da upoznam bolje psihologiju Bosanca po Tornjačnici. Ja sam imao velikih problema da to sad dovedem ovdje, jer protokol nalaže da u ovaj hotel mogu ulaziti samo pudle, mogu ulaziti dobermani, droge, irski teteri i ostali ovi hitnici. Postoji u ovoj zemlji jedan autohtoni, pravi, istinski, nepatvoreni, čistokrvni pas koji se zove Tornjak. Mislim da se iza njega krije naša sudbina, zajednička, ova ovdje za stolom. Zapisanje, pa ne znam, imate li u vaše dole slavonske ove male? Interesantna razlika je kako se vidi. Oni su vrlo odani i dobri sa ovcama, ali ovi Tornjaci zabrinuti za medvede, a oni su... Zahvaljujući entuzijazmu izvjesnog Ante Kozine, šumarskog inženjera, veterinara i stravnika Hrvoja Perkovića, izvjesnog Mađara Bele iz Zagreba, ta rasa nije izumrla. Danas ih već ima 280. Interesantno je, mužjak, Tornjak, s kim se god pari, kojom god kujom, izlazi Tornjak. Da se reći da Bosanac su uzeli. Zato Slovenci imaju problema sa pluralizmom. Kažu veterinari da je to zbog jake krvi. Izvjesni fratar Krasić iz Mostara, poznat kinolog i stručnjak za pse, a ja u životu uvijek polazim od ove drevne anegdote kada sam upoznao ljude, zavodio sam pse, jel? Tako i on tvrdi da taj pas, zahvaljujući nekim dokumentima koji su samo frati sačuvali, jer oni su mnoge stvari sačuvali, postoji od 10. vijeka na ovom tlu i zove se balkanski ovčar. Pretpostavlja se da je od tog ovčara, pretpostavlja još uvijek i dokazano, uvijek je tako kod nas, da su nastale sve vrste ovčara na tlu Balkana i šire, ako hoćete, da je nastao i poznati i najljepši mađarski kuvac, da je nastao i priznati i najjači šarpaninac, da je nastao i ovaj istarski ovčar. Dakle, sve od ovog našeg jadnog bosanskog, autohtonog, bosanskog, hercegovačkog, partijskog Tornjaka. I on se turizmom bavio. Vjerovatno. Zašto pričam o njemu? Nijedan pas toliko ne liči na svog gospodara. A ti uglavnom liče na svoje gospodare, to najbolje liče po strancima koji dolaze. Recimo, dolazi ovaj mali fox terrier, takav i gaze, jel? Dolazi doga takav